Katolički portal Jesus Maria Site bio je poruku od Isusa Krista, koji Isus dao sestri Bege za svakoga od nas. A govori upravo o ratu. Da dolazeći rat bit će dodatna smetnja vašim slobodama. Stoga molite. 25. kolovoza 2021. Napravi znak križa prije slušanja poruke. Budućnost je tema koja fascinira ljudska bića. Predmet je znatiželje. Ali tko se trudi dočarati njezinu stvarnost? Prije više od 100 godina moja majka Fatima mi tražila posjetu Rusije njezinom srcu. A sada, nakon niza 8 papa, nitko to ni uspio i smatrao korisnim učiniti. Pokušao je Sveti Otac Pio 12. ali mu je trebao pristanak svjetski biskupa, ali ga nije dobio. Stoga učinio posjetu svijeta, ljudskog roda, bezrešnom srcu Marinu, u kojem je rekao i Rusija. Ali je majka Božja tražila jedinstvo svih biskupa svijeta za posjećenje, posebno Rusije, a to nije bilo. Komunizam, Rusija povukavši sa sobom i ateizam, proširilo se izvan onoga što se tada zvalo željezna zavjesa. A danas shvaćate koliko su slobode ograničene, koliko je čak i katoličko bogoslužje bilo spriječeno. Ovo nije ništa usporedbi s onim što će doći. Moja draga djeco, budite u miru, ali budite informirani. Nadolazeći rat bit će dodata smetnja vašim slobodama. Stoga imajte u svojim domovima mjesto molitve, gdje se možete okupiti kao obitelj ili sami ako živite sami, kako bi Bog bio u vašim srcima i dušama u svim prilikama. Dolazeći rat bit će iznenadan, planut će poput šumskog požara. Mali opušak zapalit će plamen, a zemlje koje nisu katoličke reagirat će kao ateisti. Više neće moliti Boga u odlukama koje će donijeti. Djelovat će protivno Božem zakonu kojim su bili poučeni. Čuli ste da je rečeno oko za oko, ali ja vam kažem, ne suprotstavljajte se zlima, što znači ne osvećujte se, a da ipak ne dopustite zlo u svijetu. Osveta je djelo zloga. Promišljena borba protiv zla. Nesreća američke represije u Iraku bi osjećaj osvete, pomiješan s pohlepom. Rezultat je katastrofa koja nije obogatila uključene države, već ih je osiromašila i upropastila napadnutu zemlju. Tako i sa svim zemljama koje su Amerikanci bili uključeni. Sukob uvijek ostavlja propast, siromaštvo. Njihova politika ne poštuje Božju volju, koja zabranjuje nepravedne ratove, već podržava pravedne ratove one koji brane prava naroda i njihov suverenitet. Rat koji dolazi već u trudnoći. Opušak je upaljen, a šuma još nije svjesna na dolazećeg ložišta. Zbog toga vas ja, Gospodin, upozoravam na nadolazeću peć. Budite spremni u svijesti, onda unutarnjem miru i budi u potpunoj božanskoj ovisnosti. Ono što dolazi zapisano. Što se vas tiče, moja djeco, zadržite svježdišinu pouzdanje u Boga. Vjeruj u Isusa, vašu nebesku majku, i budite u miru. U tvoj bližnji treba pomoć, ne odbijaj. Svi ste vi braća. A dobronamjerna braća uvijek dolaze do svojih bližnjih s brzinom, savješću i ljubavlju. Bog vas blagoslovio, moja djeco. Ja sam s vama, ne bojte se i molite, jer kroz molitvu ćete ostati sa mnom. U ovoj poruci od 25. kolovoza 2021.
Gospodin predviđa nadolazeći rusko-ukrajinski sukob 24.2.2022. Ako se pogledaju događaji koji se odvijaju 2023. to jest u Africi, Niger, 2023. Bliski istok, jasno je da će Europa uskoro biti uključena u posljedice rata. Poruci otkrivene da ratovi žele sluge Mamona, kako bi razorili poredak nacija, kako bi napravili mjesta za poredak Antikrista. Obzirom da je riječ o privatnoj objavi, niste dužni vjerovati, a molite se Duhu Svetom za razlučivanje. Svakako neka ova poruka bude poticaj na više molitve, na više pouzdanja i vjeru u Isusa Krista. Zamolimo Gospodina za milost čistog i slobodnog srca, koje nije vezano ni za jednu materijalnu stvar, ni za jednog čovjeka, koje je ovisno i vezano samo za Boga Isusa Krista. Voli ga iznad svega, iznad svih, a druge radi njega. Donesimo odluku, ćemo biti vršitelji Božje volje u vlastnom životu. Ne živi po osjećajima, živi Božju volju, živi Božje zapovjedi, budi vršitelj Božje riječi, hodajmo u ljubavi, praštajmo i molimo za sve, čak i za neprijatelje, jer to je ugodno našem Gospodinu Bogu.